Dobar dan, poštovani gledatelji. U dobu smo godine kada se s bliskim ljudima, prijateljima i obitelji više nego obično družimo i posjećujemo. Ili bi to tako u našoj kulturi i tradiciji trebalo biti? Biti sam, posebno za blagdane, zasigurno nije lijep osjećaj. Često nam to svjedoče i naši stariji, a istraživanja među njima pokazuju da je usamljenost teža od siromaštva. No kako se nositi s tim osjećajem i što učiniti da se on izbjegne? Koliko je opravdano ili neopravdano i kako protumačiti kada od starijih čujemo, i to sve češće, ne želimo smetati djeci. I ne govore to samo oni koji žive u domovima za starije. Jesmo li im nametnuli taj osjećaj ili možda djeca katkad smetaju njima? U domu na Zagrebačkoj Peščenici razgovarali smo sa starijima o usamljenosti, životu u instituciji i odnosu s obitelji. Tu smo sa suprugom dragom, pa smo udvoje. I svi koji su tu sami obraćaju nam se lijepo vam je jer ste skupa. To je prvo. Drugo, nismo došli što moramo, nego je to bio naš odabir. Kad smo došli sa zdravljem do te mjere i granice da već puno stvari nismo mogli, onda smo sjeli i porazgovarali šta ćemo dalje. Kako ćemo dalje? Kako smo bili tu upisani u dom već 8 godina, onda smo se lijepo dogovorili da aktiviramo to je naš boravak tu. I evo došli smo, tu smo već 5 mjeseci. Mi kaskamo malo za Europom, znate, tu. Vani je to normalno, da ljudi kad ostare idu u dom, tako i kod nas polako, ja vjerujem da to dolazi vrijeme. Jer šta djeca? Djeca vam rade, znate, i sami od V do V. Oni nemaju više vremena za nas. Oni samo vele, jel trebate kaj, ne trebate kaj, doći ćemo, nećemo doći, obećaju da će doći pa ih nema. Joj, nismo stigli, a mi tu imamo društvo, imamo familiju. To je kao jedna familija. Nas je puno. Mi smo svi ovdje donijeli sa sobom sebe, svoj život, svoju starost, svoja životna veselja, svoje životne tuge. Čovjek ne može pobjeći sam od sebe, pa da ne znam kuda i u koju sredinu ode živjeti. Svi smo mi donijeli svoj život sa sobom. S obzirom da sam saznala za bolest, da ću biti vezana uz kolica, premda nije bilo ograničeno na koje vrijeme. I željela sam staviti svoju djecu pred sebe, odnosno nemam svoju djecu, nemam obitelj, ali sam othranila od sestre pokojni sina. I stavila sam ih ispred sebe i rekla sam da ja ne želim njih opterećivati sa promjenama koje će se vezati sa mojim stanjem koje će se pogoršavati. A ono je nepredviđeno. I rekla sam nek se ništa ne brinu šta će im ko reći ili šta će ko misliti. Ovdje si usamljen koliko želiš biti, kažu nam. Bitno je da imaš volje uklopiti se u novu sredinu i na drugčije okolnosti. Ovisno je normalno o socijalne podrške obitelji i o tome koliko ti ljudi su imali potrebu ovdje doći, odnosno koja je njihova potreba bila. Da li je bila zdravstvenog tipa, znači potreba za uslugama zdravstvene zaštite, odnosno usluge njege i ostalo, o njihovom zdravstvenom stanju i o njihovoj želji zapravo da budu u domu. I kad bi ja ostala sama i kad bi bilo vani tmurno vreme ili grmilo ili kiša padala, onda sam počela osjetiti da ja više nisam osoba koja prihvaća i samoću. A do tada sam prihvaćala i samoću i društvo i inače volim ljude i nastojim biti takova da zavredim od ljudi da i oni vole mene. Međutim, malo to teže ide kad se promijeni sredina,
Recimo, ja sam u Fulnegovićevom nastanju stanovala 54 godine. Pa ovdje mi je u domu je bolje, jer gore gdje sam živio sam sam. Ne. Onda to ima društvo i tak, nađemo se. Ne. Evo, uključio sam se u dramsku sekciju, imamo kuglanu pa kuglamo i sve ove aktivnosti u domu koje se događaju, uvijek prisustvujem i tako. Obitelj mi je ovdje, polovično, neki su malo dalje. Imam dosta društva s kojima se družim skoro svaki dan. Ali sam htio doći u dom. To je kao hotel full pension. Za blagdane vole otići svojim obiteljima, ali što vrijeme prolazi, više se vesele povratku u dom. I kad čovjek dođe tu, onda tek shvati da zapravo pripadamo više tu nego tamo gdje smo bili. Mi imamo i blagdanski ručak, znači sa svim obilježjima koje taj blagdan doprinosi. I oni ostaju, znači tu su zadovoljni na tom ručku. A onaj dio, nekih 20%, rekla bi, koji odlaze kod svoje rodbine, oni obično idu ili na ručak ili večeru, ali rekla bi da većina njih ili skoro pa svi se vraćaju tu zato što zbilja osjećaju da je ovo njihov dom. Bili u domu za starije ili u svom vlastitom, bitno je da se osjećate prihvaćenima, a to nažalost često nije tako. Usamljenost je, pokazuju istraživanja, najizraženiji osjećaj kod starijih. Lijepo je ovo ozračje bilo u domu na Peščenici, no čuli smo isto tako starije koji su došli u taj dom boreći se sa nekom usamljenošću koju su osjetili u svom vlastitom domu. Nažalost, jako je puno onih koji se i dalje sa takvim osjećajem bore. Kako taj osjećaj pobijediti i kako preživjeti blagdane, razgovaramo evo u današnjoj emisiji. Zato mi je drago da mogu pozdraviti našu gošću, umirovljenu psihologinju, gospođu Biserku Budigam. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo vidjeli smo ovu uvodnu priču, nekako lijepo je ozračje u tom domu, doista vlada jedna obiteljska atmosfera. Međutim, čuli smo evo ljude koji su došli tamo jer su osjećali usamljenost, jer su osjećali da su sami. Koliko je ta usamljenost doista, da ne kažemo drugačije, nego ružna u starijoj dobi? Ljudi koji su naučili živjeti u kolektivu, da tako kažem, prijatelja, prije svega obitelji naravno, vrlo teško se snalaze i vrlo teško podnose. Imate nekih, to su vrlo rijetki, koji stvarno lako podnose i prihvaćaju uopće živjeti sami i dobro se osjećaju. Većina teško, vrlo teško podnosi samoću. I zbog toga treba uvijek živjeti sa svojom generacijom. To je jedan recept koji uvijek govorim. Živite sa svojom generacijom i onda vam neće biti teško ni otići u dom, jer trebate prijatelje koji vas razumiju, koji vas podržavaju. Danas u ovom trenutku obitelj nije to stvar raspadanja. Kažu raspada se obitelj. To nije istina. Obitelj i dalje je jezgro normalnog života, normalne obitelji. Međutim, bake i djedovi su dovoljno daleko od svoje djece, a da ne govorim da po svjetonazorima, po interesima, sklonostima, po ponašanju smo, ne znam, puno udaljeniji od naših unuka. Ali za blagdane se ipak možemo podružiti obiteljski. Za blagdane uvijek treba nastojati otići svojoj obitelji barem na jedan dan. Ja znam, mi smo godinama na Badnjak na mojoj obitelji imali nekoliko prijatelja i rođaka i mislim ja još uvijek isto tako to nastojim zadržati tu tradiciju da dođu k meni isto djeca, unuka i tako. Isto tako nekako siromaštvo je preblisko tom ružnom osjećaju usamljenosti i iznenađujuće je u stvari da više muči usamljenost nego siromaštvo umirovljenike u Hrvatskoj. Koliko to vuče jedno drugo? U smislu da imam malu mirovinu, sram me je izići negdje u društvu jer nemam novaca za platiti kavu, neću dozvoliti da to uvijek bude netko drugi i naprosto se čovjek onda povuče
u neku svoju kuću, u neku svoju ljušturu i ostaje sam. Najgore je to osamljivanje, ali to je situacija takva da doista to se dešava kod nas. Jer vrlo veliki broj umirovljenika koji su sami, upravo samci, i to više ženska samačka domaćinstva osjećaju tu zapravo to siromaštvo zbog toga što naravno žene koje ostaju same imaju manje mirovine, manje mogu sebi priuštiti, a onda i nekako je njima neugodnije ići u neka nepoznata društva. Zbog toga ja uvijek isto tako i kao psiholog i kao čovjek savjetujem, nemojte se osamljivati. Ima toliko udruga, ima toliko mogućnosti, ovi naši gerontološki centri koji se organiziraju neke aktivnosti pri domovima umirovljenika, ovim gradskim. Mislim, to je izlaz da svako može naći neki sadržaj da besplatno ili za vrlo male novce može dolaziti, upražnjavati, sigurno naći će sadržaj koji će njemu odgovarati. Ja često upravo sudjelujem i danas popodne ću ići na priredbu koja se zove Božićna priča u jednoj udruzi i tamo će lijepo oni napraviti i program starije osobe koji će biti onako zabavan, veseo, podsjetit će nas na djetinjstvo, na mladost i mislim da je to vrlo, vrlo dobro rješenje. I ništa ne stoji, ne treba ništa platiti, eventualno gospođe ispeku kolačiće koje onda se konzumiraju, da se tim nečim počastimo, nekakve sokove. Ako nešto i košta, evo tu bi onda trebala biti obitelj da možda upravo u takvim situacijama uskoči sa kojom kunicom. Sad kažete, to se događa u Zagrebu u gerontološkim centrima. Međutim, vi ste jako aktivni u sindikatu umirovljenika, svakodnevno ste na telefonima i oni vas pozivaju sa raznim svojim problemima koje vam iznose. Kako njih potaknuti? Kako ta nekakva sela, kako ruralna područja potaknuti da ti umirovljenici se i sami možda organiziraju, da se usmjere više jedni na druge? Tu mislim da trebaju mlađi pomoći u aktiviranju nekih sadržaja, jer umirovljenici sami ne mogu to često puta organizirati. Kod nas je dobro, u Zagrebu govorim, ali mislim da to mogu i manje sredine, da se uključe volonterski, jer kod nas puno ima volonterskog rada u radu sa umirovljenicima. Mislim da mladi su zainteresirani i neki su čak i senzibilizirani za rad sa umirovljenicima. Ja znam, ali interesantno je da oni u radu s umirovljenicima kažu da puno nauče o životu. Ipak neko naše iskustvo koristi nekome. Tu nekako je onda i pitanje što je po vašemu mišljenju nekako ključno da društvo napravi u ovom trenutku kako bi potaknulo taj nekakav bolji odnos među generacijama. Je li to onda nekako u obrazovnom sustavu, u odgojnom sustavu već negdje od jasličkih, vrtićkih dana djecu uključivati u život starijih i starije nekako dovesti do takvih odgojnih skupina, da više surađuju, da se više druže, da postoji više senzibiliteta i razumijevanja među generacijama? Naravno da to moraju i škole potaknuti. Ja znam neke škole koje imaju programe za ovo, recimo, uključivanje starijih osoba, djedova i baka. Međutim, to sve ostaje na lokalnoj razini i vrlo rijetko je ta međugeneracijska nekakva solidarnost, da li je to solidarnost zapravo ne druženje više među generacijama. Mislim da to svakako treba, ali bi to trebalo sistematski programirano, možda će u novoj školi, u novim ovim sad idejama koje i programima za osnovne škole, mislim da to treba djecu privikavati na to da ako nemaju u obitelji, da onda barem nekome učine nešto lijepo za ove blagdane kad se osamljeni ljudi, stariji, mislim da treba im neko pokucat na vrata. Jer ja se najviše veselim, a znam i svi moji prijatelji, dolasku unuka ili ići u obitelj pa se družiti sa unucima i sa djecom.
malo onako ljudskije, opuštenije razgovarati upravo za ove i družiti se. Nekako pri pripremi ove emisije pročitala sam od jednog vašeg kolege, psihoterapeuta, neko njegovo uputstvo kako preživjeti blagdane ako ste usamljeni. I sad on navodi, kaže, to je u zapadnjačkoj kulturi je samoća stigmatizirana i očekuje se da budemo svakodnevno povezani sa drugim ljudima, pogotovo za Božić. Evo, nekako za kraj samog ovog razgovora, kako dakle može li se i kako preživjeti Božić sam? Može. Ja sam preživljavala ponekad i sama Božić, međutim, ja to nisam tragično doživjela. Ja sam sama to odabrala, pripremila si normalno ručak. Najgore je to što osamljene osobe vrlo često odustaju od sebe. Dakle, moraš si priuštiti nešto i napraviti ručak. Neću, sam neću kuhati, neću. To je najgore moguće rješenje. Trebamo napraviti, okititi kućicu, svoj stan, okititi stol, lijepo servirati i stvarno sam sebe počastiti. I sam sa sobom uživati. Gospođo Biserka, hvala vam najljepša što ste bili gošća evo današnje Treće dobi. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Budite ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav. Već tiho pada snijeg bijeli i svojim plaštem skriva sve. Djeca sva već sjede u stopli kutak i svak sniva slatke sne. O darovima svak sniva što će nam donijet Djeda Mraz. I dok baka priča tu staru bajku pod bijelim snijegom spava.